Zdravo ljudi, danas ću vam pokazati kako da stavite titulu u film. Prvo, uđete u internet, napišete ovdje ime filma za koji vam treba titul. I ovdje dole izaberete jezik na kom hoće da vam bude titul. Ja uvijek izaberem hrvatski jer oni imaju uvijek titulove za sve filmove. I ovdje idete to traži. Evo vidite, ima ovdje 4 izabrana. Ja uvijek izaberem ovaj najbolje ocjenjen. Vidite, ovaj je sa 5 zvjezdica ocjenjen. Uzet ću njega, otvorit ću ga na ovoj kartici. Uzmem i jednostavno ga ovdje dole skinem. Kliknite na preuzmi titul. I save file. Sad ovo možete da isključite. Uđete tamo da vam se skinuo taj titul. Meni se skinuo ovdje. Stavit ću ga ovdje. I uđete tu da vam je film. Sad kliknite na njega, desni klik, extract files. Izaberete folder u kojem je film, meni je ovdje. Ok. Sad ću vam tu da se otvori, ok. Sad uzmem rename i prekopiram ovo ime u ime titla. Sad ćemo vidjeti da li radi. Ovo je film u 3D, ja sam tako. Ovo je gledam u 3D u filmu vežem. Tako. Sad ćemo vidjeti da li radi. Vidite, evo ga dole titul. Vidite, dobro radi i uspjeli smo. Hvala na gledanju i gledajte nas opet.